Premijer Liga za odbojkašice nastavlja se ovog vikenda, a mi u izravnom prijenosu donosimo iznimno zanimljiv dvoboj. Nakon pobjede u prošlom kolu protiv Orašja, Sok Mostar će pokušati nastaviti pobjednički niz. No to neće biti nimalo lako jer u Mostar stiže ekipa Slobode iz Tuzle. Tko će do vrijednih bodova, pokazat će igra na terenu. Sok Mostar, Sloboda Tuzla, subota od 17 sati.